Stanislav Krofak došao je kod Maje Marinković kako bi je poljubio i poželeo dobro jutro. Ona mu je odmah rekla sve o ljubomori ukućana na njihovu vezu. Šta radiš? Haos, vidiš šta su mi napravili polako bolesnici. Sve ok, rekla je Maja. Bio na bazenu, sunčao se i to je to. Pitao mi Mića da li sam spavao s tobom kao u seksualnom smislu, rekao je Stanislav. Vidiš ti o čemu on priča. Nije normalan čovjek. Vidjet ćemo večeras kad popiješ kako će biti. Znaš koji haos sa ljudima danas. Ne znam se ko je više poludeo. Svi me gledaju. Ja sam svima rekla da sam slobodna i da mogu da radim što hoću. Rekla je maja. Stanislav se u međuvremenu prilično opustio, te je ispipao maju od glave do pete. Preostaje da vidimo mi reakciju kada ugleda njih dvoje zajedno na njenom krevetu pod istim pokrivačem. Da li će kraljica Mijuna konačno ve pustiti suzu za bivšeg dečka, ostaje da vidimo. Ali jedno je sigurno, nakon večerašnje žurke dešavat će se haos u eliti. Ili što bi Milan Milošević rekao, gori Balkan.